zahvalna a bolna, poput tebe išibana, prebijena, Karasova, da, Račićeva, Kamovljeva, Raškajina, ispraćate nezaustavljivo odana ti, Hrvatska, zahvalan ti Zagreb. Tim nas je toplim riječima koje je čitao na sprovodu svog dugogodišnjeg prijatelja Ive Frišćića u njegovom stanu dočekao Joja Ricov. Sa suzama u očima i prekrasnim riječima tako je obilježio naše prve minute provedene u stanu ovog velikog umjetnika, čija će se 20. godišnjica smrti obilježiti u prosincu ove godine. A još mnogo toga o njemu ispričala nam je i njegova supruga, Ivina velika ljubav. Gospodina Frišćića upoznala sam u Gradskoj galeriji u Bjelovaru, kad je bila izložba Rabuzina, Generalića i Lackovića. Jedan smijeh iza mene bio je tako osebujan, tako mističan, tako zvuk, tako neobičan. I ja sam se okrenula. Nisam znala da je to Ivo Frišćić. Vrlo brzo pokazalo se da je susret u Bjelovarskoj galeriji bio sudbonosan, a Gordana je vrlo brzo postala i Ivina supruga i muza, zahvaljujući kojoj je nastao i jedan od njegovih najpoznatijih ciklusa pod nazivom Gordana. Poželjela sam ga upoznati, poželjela sam napraviti intervju za Borbu. Već tad sam znala da ću se udati za tog gospodina. Postala sam mu muza i postala sam mu supruga. Prestaje moje novinarstvo, prestajem ja živjeti, prestaje moja kćer, sve prestaje i ja se prepuštam onome što je Bog želio. Ljubav prema Ivi Frišćiću. No i prije Gordane i njegovog vrhunskog istoimenog ciklusa Ivo se bavio slikanjem. Kao mladić je slikao u Bjelovaru, a potom se preselio u Zagreb gdje je završio Akademiju likovnih umjetnosti, a potom bio suradnik Krste Hegedušića. Često je mijenjao svoje likovne izraze, a za njegovu hiperrealističku poetiku govorilo se da je na samoj granici nadrealnog. Ivo Frišćić je slikao po 16 do 18 sati, bio veliki radnik. Zapravo Ivo Frišćić je bio genij u hrvatskom slikarstvu. Trebaju ga prepoznati kritičari, kao što ga je prepoznao gospodin Zdenko Rus, kao što ga je prepoznao Igor Zidić, Tonko Marojević i ostali kritičari hrvatske umjetnosti. Za Frišćića kažu da je u svoje slikarstvo unosio i svoju dušu, a najdraža tehnika bila mu je ulje na platnu. Gordana njegov izričaj smatra vrlo optimističnim, bez obzira i na neke tamnije slike. Zar je to tamno? To je boja otmjenosti, to je boja ljubavi, to je boja gracioznosti, to je boja otmjenosti. Zar je to tamno? Izlagao je u mnogim državama svijeta, od Japana do SAD-a, a o njegovom radu izdana je i monografija. I kako smo naš posjet počeli poezijom, tako smo ga i završili, riječima njegove tužne supruge Gordane, koja ni nakon 20 godina ne zaboravlja na svog velikog umjetnika i muža. Kad smo napustili pržinu Koločepsku, govorim ti, budi gola, idemo dalje od mora, idemo moj Haljile, kroz sveukupnost pronaći zajedničkog čovjeka.